Kao i većina mojih kolega, s nogometom sam počeo jako rano. Čim sam mogao potrčati za loptom. Ostalo je legenda. Poput nogometa, i učenje je nešto s čime treba početi rano. No znate li koliko rano? Ja sam bio uvjeren da s edukacijom ne treba početi prije 4. 5. godine, no rezultati istraživanja rane edukacije dokazuju suprotno. S ranom edukacijom treba krenuti što ranije, jer dijete što je mlađe, brže i lakše uči. Hureka je udruga koja promiče uvođenje rane edukacije u Hrvatskoj. Želimo informirati i educirati roditelje, a razvoj interaktivnog softvera Hiper omogućiti im da program rane edukacije jednostavno primjene kod kuće. Mozak je poput mišića, razvija se i raste redovitim vježbanjem. Od rođenja do polaska u školu ključan je period za budući uspješan razvoj djeteta. Zato je Hiper upravo i prilagođen djeci od 4. mjeseca do 7. godine. Djeca uključena u ranu edukaciju postižu značajno bolje rezultate u školi. Djeca uključena u ranu edukaciju imaju viši IQ od svojih vršnjaka. Članovi Hrvatske udruge Nogometni sindikat svjesni su važnosti programa rane edukacije djece u Hrvatskoj. I zato podržavamo napore udruge Hureka svim srcem. Volim učiti! Brže, više, jače i pametnije.